vas svemogući i blagi Bog i ulio u vas mudrost spasenja. Amen. Hranio vas naukom vjere i pomagao da ustrajete u svetim djelima. Amen. Upravio vaše korake k sebi i pokazao vam put mira i ljubavi. Amen. I blagoslov Boga svemogućega, Oca i Sina i Duha Svetoga, sašao na vas i ostao vazda s vama. Amen. Pođimo u miru. Bogu hvala. Klanjamo ti se. Presveti gospodine Isuse Kriste, ovdje i u svim crkvama tvojim, koje su na cijelome svijetu, blagoslivljamo tebe, jer si sveti križem svoj cvijet otkupio. Yeah.